Dođi bliže. Skinu tra. Možemo skinuti kacige. Idemo klekne jedno koljeno. Ide jedan veliki pljesak, bravo, odlično je bilo. To je to. Dim je za Penglis, Tine. Oje. Odlično, si zadovoljan svojim radnjama. Yes. Misliš da je nešto bilo drugačije što si planirao? Pa, generalno zadovoljan sam, da. Odlično. Dim je ranjenik. Ovdje sam. Šta te nismo ostali, čeče, Bože. Ja sam kadet skupnik Filip Kovač, polaznik vojnog studija, vojnog upravljanja, vojnog vođenja i upravljanja. Filipe, evo, danas je prekrasan lijep dan, malo je ono bilo jutro magle i to. Kakav je zimski kamp bio u Lici? Je li bio ono pravi lički ili je bilo onako dobro? Pa možemo reći, mi kadeti se svi slažemo da nas je vrijeme zbilja poljubilo, znači očekivali smo hladne minuse, no potrefilo nas je lijepo sunce i ugodna atmosfera. Naravno, to je nije uopće umanjilo ove težine zadataka koje ste ovdje obavljali. Iz koje ste vi kadeture? Znači ja sam smjer vojnog vođenja i upravljanja, to su kadeti druge godine na ovom vojnom kampu, tu zimskom kampu u Udbini. Ok, što ste ovdje naučili od novih znanja? Dakle, što je istrenirano upravo u ovom zimskom kampu? Pa na ovom zimskom kampu se zapravo prvi put susrećemo sa desetinom, kretanjem i formacijama desetine, te ponavljamo već naučeno znanje sa prve godine, što su temeljne vojne vještine. Koji je dio najteži u toj priči? Pa najteži dio je sigurno, treba biti dosta fizički spreman i razumjeti te formacije kako bi pod stresnim situacijama znali primijeniti svoje znanje na terenu. Vidio sam dosta dobro ste usklađeni, zapravo ta usklađenost je izuzetno bitna, jel tako? Raštrkani ste pa ste zajedno, komunicirate neki put rukama, neki put glasovima. Tako je, znači od svih kadeta se očekuje da su već, ajmo reći, donekle usavršili te formacije, tako da nam nisu potrebni glasovi, nije nam potrebno razgovaranje, te signalima koje smo također svi upoznali na prve godine, spoznajemo se i brzo formiramo formacije koje su potrebne za sljedeću situaciju. Doris Dasović, kadetkinja skupnica smjera vojno inženjerstvo na Hrvatskom vojnom učilištu, dr. Franjo Tuđman. Znači, vi ste vojna inženjerka. Što to znači za jednu ženu biti vojna inženjerka u Hrvatskoj vojsci? To je smjer koji smo upisali kao i svaki drugi inženjerski studij. Znači, to se u svojoj suštini ne razlikuje toliko od civilnog, samo civilnim elementima i još pridodano ovaj vojni kroz vojnu obuku. Super, vi kao žena zapravo u tom dijelu priče, vjerojatno će vam to služiti i u životu. Evo, čuli smo zapravo da ova znanja i vještine koje ovdje stječete, dobro bi vam došle u životu, jel? Tako, u svakom slučaju nas se uči da u stresnim situacijama jako brzo donosimo odluke, da razmišljamo na nogama i da se snađemo što god život stavio pred nas. Vidio sam dobro komunicirati i funkcionirati. Koliko vas je bilo u ovoj kadeturi cura, koliko dečki? Pa u mom naraštaju je 15 djevojaka. Kako funkcionirate sa dečkima u tom kontekstu vojnom? Pa veoma dobro, znači mi što se tiče fizičke spremne, logično nismo na istoj razini kao i dečki, ali to ne dolazi toliko do izražaja zato što je više važno, pogotovo sad kad smo krenuli biti vođe, ne samo vođeni, da donosimo odluke istom brzinom kao i oni i zapravo ni u kojem aspektu ne zaostajemo za njima. Ja sam poručnica Mihajla Živković i zapovjednica sam vojnog inženjerstva, a trenutno sam u ulozi instruktora druge desetine. Za razliku od dosadašnjeg rada kadeta na prvoj godini, gdje su radili kao pojedinac i kao binomi, na drugoj godini se susreću sa zapovjednim ulogama, gdje su stavljeni uloge zapovjednika desetine i vođa timova,
gdje moraju naučiti donositi odluke sami. Konkretno, kakav je odnos vas sa njima? Da li se tu postiže onaj jedan prijateljski odnos ili je to onaj strogi vojnički odnos? Kako funkcionira jedan kamp sa ovako mladim ljudima? Pa kamp funkcionira kad se radi, radi se, kad se odmara, odmara se. Dakle, kad se radi, onda je strogo vojnički, mora se poštivati zapovjedni lanac, moraju slušati zapovjedi nadređenih, a kad je vrijeme za odmor, uvijek ima vremena i za šalu i za opuštanje. Dinko Frajzman, zapovjednik Sam kadetske bojne, dakle zapovjednik svih kadeta u Hrvatskoj, koji su među ostalim raspoređeni na tri lokacije stalnog funkcioniranja. To je u vojarni Petar Zrinski u Zagrebu, u vojarni Admiral flote Svetoletica Barba u Splitu i u vojarni Mirko Vukušić u Zemuniku Donjem, tamo su nam piloti. Koji je zapravo vaš cilj obuke ovih kadete upravo ovdje na ovoj poligonu? Pa dakle, sva obuka kadeta se provodi sukladno konceptu i programu obuke kadeta. Mi kadete obučavamo da postanu budući zapovjednici i vođe. Provodimo obuku kroz tri razine, od temeljnih vojničkih vještina, razine vještine vođe tima i desetine i na trećoj godini obučavamo kadete kako bi postali zapovjednici vodova. Trenutno ovdje u vojarni Josip Jović Udbina provodimo obuku razine zapovjednika desetine, odnosno stavljamo kadete po prvi puta u ulogu vođe. Nakon što su na prvoj studijskoj godini prošli ulogu, odnosno prošli temelje vojničke vještine, savladali sve ono što svaki vojnik mora znat, sada po prvi puta dolaze u ulogu da nisu više vođeni, nego postaju vođe i to je u biti najveća prekretnica u njihovim vojnim karijerama, kada se stavljaju u ulogu vođa i pod određenim ovoga uvjetima i pritisima moraju pokazati funkcioniranje koje se od njih traži, a sve to ne bi bilo moguće bez poznavanja tehnika, taktike, procedura koje moraju ovdje naučiti. Dakle, koraci u provedbi zadaće koje mi ovdje vrednujemo i obučavamo im omogućuju da kasnije kao vođe donose ispravne odluke pod stresnim i realnim uvjetima u borbenim djelovanjima.